Šesti je dan Ramazana. Postači s nestrpljenjem iščekuju vrijeme iftara do kojeg je danas ostalo negdje oko 2 sata. Naši Matija Zečević i Perica Nedić jučer su bili gosti porodica Kusuri i Šabanović. Kako se iftar sprema i dočekuje u Posavini, gledamo u narednom prilogu. Mjesec Ramazana je poseban mjesec za sve muslimane, tijekom kojeg se nastoje što više približiti Bogu kroz molitvu, post i traženje oprosta. Obitelj Indiri i Alije Kusur iz Odžaka nije izuzetak. Kažu, postiti Ramazan je tradicija njihove porodice. Postiti Ramazan u našoj porodici je to bilo od malena. Ja, kako znam da sebe nekako i postim, nije bilo ono, vjerujem da je bilo i našivanje, ono, da malo ja postim pa da mi mama i baba ono, završi za mene, ali od uvijek porodično, od uvijek postim, od uvijek je to nekako tradicija. Ovaj mjesec taj koji treba biti poseban mjesec gdje se znači više približimo Bogu sa svojim djelima. A dobra djela u Ramazanu se uvećavaju prema islamskom vjerovanju, pa je prilika da se prisjetimo onih u stanju potrebe, mladih, da spriječimo širenje mržnje, laži, da udjelimo sadaku, kaže Indira Kusur. Naravno, kod nas po našem učenju kažemo da početkom mjeseca Ramazana Bog šejtane okuje, a s tim, kad nema tih negativne energije, onda su i naša srca mekša. Indirin otac sa sjetom govori o tome kako su se neki običaji kroz desetljeća mijenjali, no svrha i smisao su ostali isti. Ipak neki običaji podjednako su zanimljivi kao što su i nekada bili. Na primjer, pucanje topa koje označava kraj posta i početak iftara. No ja sam kod djete mali gledao, bila mi je kuća blizu džamije, top je pucao, komšija je pucao top, ali to nisu sadašnji topovi. Nakon što je pukao top i začuo se ezan sodžačke džamije, bogata trpeza je bila spremna za posluživanje. Nekada hrane nije bilo u izobilju, prisjećaju se naši domaćini. Jelo se skromnije, ali s istom slašću. Za iftar domaćice pripremaju tradicionalnu trpezu, na kojoj je između ostalog obavezna topa. Ide begova čorba, pa onda ja kažem mantije koje sam ja spremala na posavski način. Sirnica, eto, malo meso, malo desert, tu je i baklava sa suhim šljivama. Starinska jela se jela, nije se jelo ko sad. Sad je modernije, drugačije spremanje sve. A prije je bilo, nije toliko ni bilo, neimanje bilo, pa nije bilo hrane toliko ko što sad se ima i svega. Još jedan dan postaje iza njih, a izlaskom sunca će ponovno zapostiti i tako do Ramazanskog bajrama. Blagodat postaje višestruka, ali najvažnije je da naša srca budu otvorena i čista prema porodici, komšijama i prijateljima, poručuju naši domaćini.